Dobrodošli natrag. Gradovi su to koji su zbog svoje ljepote na bezbrojnim razglednicama, poštanskim markama, popisima zaštićene baštine. Razvijeni su, uređeni, s ogromnim proračunima i velikom perspektivom. Ipak, i Dubrovnik i Rovinj pomalo gube stanovništvo. Stanovi i kuće za život neprestano se pretvaraju u apartmane. Cijena im je toliko visoka da domaći tamo kvadrate teško mogu priuštiti. Umjesto osnovnih namirnica za život, na svakom se uglu prodaju uglavnom magneti ili pice. I nije to samo hrvatski problem. Jedan od najpoznatijih primjera je Venecija, čija je povijesna jezgra svake godine sve praznija. Kako izgleda život uz rijeke turista i kako zaustaviti egzodus stanovnika? Evo priče. Zovu ga Grof. Na prvu, dok prolazi jednom od najpoznatijih ulica Rovinjskog poluotoka, ne razlikuje se od brojnih turista. Možda bi rekli samo malo osebujniji. No pogled koji se ne osvrće na šarenilo oko sebe odaje da je ipak riječ o lokalcu. Nekad je, kaže, svaka kuća u ovoj ulici imala i hranila mačku. No kako su se ljudi iseljavali iz stare jezgre, sve ih je više završilo na Željkovoj brizi. Trenutno u njegovoj garsonjeri od 20 kvadrata živi 10-ak mačaka. Hrani i 3 puta više. Susjeda u ulici sve je manje. Više manje su stari ljudi u godinama, oni koji stalno žive. Dakle, ovi koji imaju djece dođu sa djecom, ali ti ljetuju samo. Prema službenim podacima, prebivalište u Rovinjskoj staroj jezgri ima 4300 stanovnika. Točne statistike koliko ih stvarno još živi tu nema. Samo mali pokazatelji. Ovdje se nije iznajmljivalo ništa, za razliku od danas pola grada. Pričamo na skalinama koje vode prema crkvi zaštitnice grada Svete Eufemije. Već za mjesec ovdje se više neće moći sjediti. Ovo je ljeti, pretpostavljam, krcato. To ne možete proći. Znači, Rovinj ima po statistici 14.712. Čula sam oko 40.000 ljudi dnevno i više. Što znači da grad ljeti naraste i 4 puta. Pritisak je turista najveći upravo na ovaj dio. Kotačići koji donose prihode počeli su proizvoditi lokalnom stanovništvu preveliku buku. Pokazalo je jedino novije istraživanje kvalitete života unutar zidina turističkih gradova, i to dubrovačkih. Rezultat je ova knjiga. Prikazuje prošlost i sadašnjost. 1951. godina. Blagoslov djece ispred katedrale. Na ona iz današnjeg vremena kolone turista ulaze u grad. U međuvremenu broj stanovnika Dubrovačke stare jezgre pao je sa 6.000 na svega 1.600. U stvarnosti čak ih je 1/3 manje od službene statistike. Otvorilo se uopće pitanje što je susjedstvo. Mnogi ljudi su rekli da oni nemaju susjede. Znači da oni žive u ulici u kojoj ima 1 ili 2 susjeda. U prikupljanju podataka znanstvenicima su pomagali sami stanovnici koji su volonterski provodili ankete među sugrađanima. Bili su, kaže znanstvenica Sanja Klempić-Bogadi, iznimno zainteresirani za suradnju, jer su se nadali, ako umjesto njih progovore stručnjaci, da će političari konačno čuti njihove probleme. Imali ste sve u povijesnoj jezgri, kupiti bijelu tehniku, konac, iglu, hula-hopke. Evo sad nešto nabrojeno, onako možda će nekome zvučati smiješno, ali zapravo to je sve prije moglo se kupiti u povijesnoj jezgri. Ljudi su iz ostalih dijelova grada dolazili u povijesnu jezgru. Vi sad nemate što osim sjesti, pojesti picu i kupiti magnet nekome. Najveći nedostatak je nedostatak tih svakodnevnih sadržaja. Trgovina, od najobičnijih ovih trgovina, supermarketa, do specijaliziranih nekakvih trgovina, do malih obrta, različitih usluga koje im treba za svakodnevni život, koji se u principu izmještaju iz te povijesne jezgre, jer sve više sadržaja prilagođeno turistima. Recimo, bila je velika primjedba na tržnicu, da, koja postoji, ali sadržaja više za turiste nego za njih, za, obaviti dnevnu opskrbu. Provjerili smo kako je na Rovinjskoj tržnici. Koje proizvode nudite? Mi nudimo tartufe, maslino ulje, ono što je poznato u Istarskoj. Priznaje da su zainteresirani više stranci. Lokalno stanovništvo opskrbljuje se na drugoj polovici tržnice, koja je poslije podneva prazna. Podijeljen je i parking na onaj za stanare i ostale, pri čemu je dio namijenjen onim ostalima, odnosno turistima, značajno veći. Rovinj je podijeljen grad u kojem je suživot mnogima postao pretežak. Centri gradova pretvaraju se u jednonamjenska područja koja ne reflektiraju autohtoni izvorni život. Gradovi gube svoj identitet, svoju atmosferu i svoje ozračje.
i građani, imate neka istraživanja iz predpandemijskih godina, gdje je veliki postotak građana rekao da imaju osjećaj da ne žive u gradu nego u destinaciji. Stanovnici očekuju od gradske uprave odgovor na problem. Na čelu Rovinja Marko Palijaga ulazi u drugu godinu drugog mandata. Sa svoje pozicije, kaže, ima širi pogled na turizam u gradu koji ostvaruje 4 milijuna noćenja i 700.000 dolazaka godišnje. Ja bih napomenuo da taj odljev koji se događa u starogradskim jezgrama nije isključivo vezan za turizam. Ja bih ga radije vezao za pritisak premještaja kapitala u našu zemlju, osobito u interesantne turističke destinacije, i to inozemnog kapitala, dakle stranog kapitala, koji je zapravo stvorio možda i našim mladim ljudima danas zapravo onemogućio kupovinu jeftinog ili jeftinijeg kvadratnog metra. Kad ti kad sad prošetati od kuhinje pa ideš prema meni. Otvarati. Kvalitetne fotografije i video sadržaje ključni su za prodaju nekretnina. Vlasnici onih u starom dijelu Rovinja već odavno nisu domaći, već stranci. Kupuju ih prije svega za iznajmljivanje. Dobar dan, ja sam Nikolina, vi ste agentica. Tihana. Gdje je stan tu? Evo tu, izvolite. I što mi možete reći o ovom stanu, koliko je velik, koga prodaje, po kojoj cijeni? Dakle, ovo je stan od 52 kvadrata. Prodaje jedna gospođa iz Engleske po cijeni od 500.000 eura. To je uobičajena cijena za ovakav stan u ovom dijelu grada? Da, u principu da. U 20 godina koliko Mojmir prodaje nekretnine u Istri, prosječna cijena kvadrata u Rovinju narasla je za oko 1.500 eura i sada se kreće oko 3.500 do 4.000 eura. Novogradnja na periferiji grada ide i više. Radi se pretežito o zgradama sa velikim, luksuznim, dobro opremljenim stanovima, od kojih svaki stan ima i garažu, zgrade imaju lift, dobro su opremljeni, a cijene se kreću od 4 pa do 7.000 eura. Kupci su naravno stranci, dakle to nisu nekretnine kojima će prosječan lokalni stanovnik rješavati pitanje rezidencije. Domaćima nema puno toga ponuditi u samom Rovinju. Ovo je možda nešto što bi moglo biti za... Na drugom katu više stambene zgrade u Rovinju. Da, 50 kvadrata sa 2 spavaće sobe. 200.000 eura. To je nekakva startna cijena. Ispod toga se ništa kvalitetno ne može pronaći u Rovinju. U ovoj su zgradi mnogi vidjeli nadu. Zadnja POS-ova zgrada izgrađena je u Rovinju prije 20 godina. Na novu se čeka zadnje 4 godine. No umjesto 100 planiranih stanova o kojima se govorilo, imaće 28. Rođena Rovinjka Nela već zna da sa svoje 2 kćeri neće biti među onima koji će iduće godine useliti. Ostala je ispod crte, kao još 134 obitelji. Evo konkretno, znači ja sam bila 59. i u ovom trenutku, znači kada je izašla konačna lista, sam bila 41. Brojni detalji u Nelinom podstanarskom stanu odaju koliko je važno obitelji osigurati vlastiti dom. Nesigurnost podstanarstva je u turističkim gradovima kao što je Rovinj još veća. Jer vi u niti jednom trenutku ne znate u kojem zapravo trenutku ćete vi trebati napustiti podstanarski stan. I da li ćete onda naći po kakvim uvjetima podstanarski stan. Zbog čega je to tako velik problem u Rovinju podstanarstva, osim cijene? Pa veliki je problem zato što je jako velika potražnja. Imamo jako puno apartmana koji se iznajmljuju u turističke svrhe. Čeka izgradnju druge najavljene POS-ove zgrade. Ne vjeruje da će, kaže, početi prije 2024. odnosno godine kad se očekuju lokalni izbori. Neki Nelini poznanici odlučili su da neće čekati. Dosta njih je otišlo u nekakva ruralna područja gdje su cijene nekretnine puno manje, gdje također njihove općine ili gradovi daju razne subvencije kako bi privukli mlade i kako bi privukli obitelji. Tu nije kao u Rovinju da otvoriš prozor i da je tu zid od druge zgrade. Sve se lijepo vidi, pogled na dvorište, na naše ljuljačke i mačke i sve. Kad je prije 4 godine Marko donio odluku da se iz rodnog Rovinja s obitelji doseli u općinu Baleovo, je bila čistina na kojoj su bile izgrađene tek prve 3 kuće. Od tada su Srećecovi dobili brojne susjede. Tu je stvarno fantastično mjesto. Evo, čujete da se grade non stop kuće, vidite sami da je to sve novo naselje.
Ovo je ne jedinstveno u Istri, nego jedinstveno u cijeloj Hrvatskoj, ovakav neki projekt. Gdje god skrene pogled, kuće u različitim fazama izgrađenosti. Zajedničko je svima da su ih u Bale privukli povoljni uvjeti gradnje. U Rovinju smo imali naš stan, ali nam je, kako se proširila obitelj, postao mali. Čisto iz financijskih razloga u Rovinju ovako neki projekt izvesti koštao bi nas 2-3 puta više. Ako bi uopće postojala mogućnost gradnje kuće, jer terena za gradnju je jako malo i jako su skupi. Osim kvadrata u Balama su dobili, kažu, i bolju kvalitetu života. Svoj novi dom opisuju superlativima. To je malo mjesto, ali opet imamo sve. Nekako imamo poštu, imamo ljekarnu, školu. Prije svega imamo onaj mir, djeca odrastaju nekako. Oni su tu kao jedna velika obitelj. Svi se poznaju, slobodni smo ih pustiti bez nekog straha da se igraju vani na ulici. Mačak Gato dočekao nas je pred palačom Bembo u kojoj je smještena općinska uprava. Vodi nas do ureda načelnika. Jedan je od rijetkih koji njemu ima uvijek slobodan prilaz. Tu je i on pronašao dom, čemu se nadaju još 104 obitelji, većinom iz istarskih gradova, koje su se prijavile na novi natječaj za dodjelu općinske zemlje s pravom gradnje. Pa mjera se sastoji je vrlo jednostavna, da općina daje pravo gradnje na svojem zemljištu, tako da ljudi ne moraju kupovati parcelu i u startu ih se ne opterećuje sa tim izdatkom, dok taj novac mogu uložiti direktno u gradnju. Znači omogući im se da umjesto da kupe stan u nekoj zgradi imaju ipak svoju obiteljsku kuću sa nešto okućnice. Koji su uvjeti da bi se dobila općinska zemlja? Pa uvjeti su da se ljudi dosele, imamo bodovanje koje je vezano za stručnu spremu, broj godina, broj djece, ali uvjeti su znači da ljudi se tu presele i da tu žive. Znači nije moguće sagraditi objekat pa ga kompletno iznajmljivati ili znači uvjet je da ljudi tu ipak se dosele. Sljedeći projekt je gradnja stambene zgrade sa 100 stanova na općinskoj zemlji. Okvir fotografije postao je premalen za sve planove. A gdje će se nalaziti ova nova zgrada o kojoj pričate? Van toga, s lijeve strane. A znači čitav ovaj prostor više nije livada, već nije, kuće? Ovo je sve izgrađeno. Kad je prije 18 godina preuzeo općinu, u vrtiću Balama bilo je upisano 15 djece. Danas ih je više od 60. Ovaj tjedan u Bale dolazi i državna tajnica za demografiju. Načelnik će prezentirati neke od najizdašnijih demografskih mjera u zemlji, zahvaljujući kojima su Bale jedna od rijetkih općina u Istri koja je povećala broj stanovnika u odnosu na popis iz 2011. za razliku od Rovinja. Kad sam razgovarala i dogovarala izjave gdje danas žive stanovnici Rovinja, svi mi kažu u rovinjskom selu. Je li to i zaista tako? Ma ne, to ne bi niti odgovorio. To nije ozbiljna primjedba. Nije, da se raste broj stanovnika rovinjskog sela? Pa gledajte, treba pogledati i popis stanovnika. On je isto pokazuje da se smanjuje broj stanovnika Rovinja. Treba pogledati i popis stanovnika pa onda razgovarati o pravim brojevima. Raste, kaže, broj zahtjeva za smještaj djece u rovinjske vrtiće, pa čeka konačan popis stanovništva. Prema prvim rezultatima, Rovinj je u zadnjih 10 godina izgubio oko 1000 stanovnika. 7,5 km udaljenom rovinjskom selu, koji administrativno također pripada Rovinju, broj stanovnika upravo je za toliko porastao. U Ministarstvu turizma rade na nacrtu prijedloga strategije razvoja održivog turizma do 2030. godine. Prvi put dokument spominje mogućnost značajnog pada kvalitete života stanovnika u turistički razvijenim destinacijama, te razmatra kako spriječiti iseljavanje. Vi možete poticati otkup nekretnina u jezgrama od strane nekog koji je zainteresiran, ali za tu svrhu, dakle ne za komercijalnu svrhu, nego za stanovanje, život i rad. Barcelona i Venecija pribjegle su ograničenjima vlasničkih sloboda. Da li kroz ograničavanje broja kreveta, da li kroz uvođenje viših boravišnih pristojbi, da li kroz kontrolu sive ekonomije, da li kroz kontrolu internetskih platformi i ograničavanje njihovog smještaja u gradovima. Znači sve cilj je smanjiti apartmanizaciju. Tako, cilj je smanjiti apartmanizaciju. Kad je prije 60 godina Željko Temunović, zvani Grof, doselio u Rovinj, grad je imao svega 3 hotela izvan stare jezgre. Danas ima 4500 apartmana i 11200 ležajeva, i to samo u privatnom smještaju. Razmišlja da proda garsonjeru na poluotoku i iseli. Pogled je izdaleka na staru jezgru mnogima ipak ljepši.
Prije mjesec dana jednom je zagrebačkom trgovačkom centru stigla dojava o bombi. Pokazalo se lažna, a onda se u isto uskoro ponovilo u drugom centru. Istodobno u Srbiji su zbog dojava evakuirali 100-tinjak škola, trgovačke centre, zračnu luku. Što se događa, kako izgledaju pregledi nakon takvih dojava, kako policija traži one koji šire paniku i kako se oni kažnjavaju? To je tema naše sutrašnje potrage. Hvala vam što ste bili s nama. Ugodan nastavak večeri.